Recite mi svoje mišljenje, gdje su rode živjele prije nego što su postojali dimnjaci? Ja mislim da su živjele ovim trulim deblima stabala. Zašto unutra? Zato kaj su relativno slične dimnjacima. To je zadovoljavajući neznanstveno odgovor. Hvala vam na tome. Što mi mislite, kolegice? Doista ne znam. Možda na vrhovima ili u krošnjama. Kako bi tako velike krakate stale u krošnje? Pa to su rijetke krošnje. Što mislite, gdje su rode živjele prije nego što su postali dimnjaci? Pa na ovim... Na dimnjacima. Ne, pa sad isto budu na ovim stupovima rasvjetnim i na električnim ovim, na žicama. Pa nisu samo ni dimnjaci bili do 92. Što pričaš ti? Da, eto, sad znaš. Gdje su rode živjele prije nego što su postali dimnjaci? Ovo je jako teško pitanje. Sigurno su se prvo izmislili dimnjaci pa su tek onda rode. Jer ne može biti drugčije. Piramide su bile isto prije. To pitanje uključuje prva naroda. A mislite da su na piramidama živjele? Pa ono, kao, dođe zima, ona idu na jug. To totalno ima smisla. Sviđa mi se. Ja sam uvjeren na banderama jer je to jedino moguće logično objašnjenje. Hajdemo dalje i poopćiti pitanje gdje su rode živjele prije nego što su postale ljudsko izgrađene građevine. Rodes? Gdje su rode živjele prije nego što je bilo dimnjaka? Rode postoje tek 20 godina, to svi znaju. To je onako osnovno školsko znanje, molim te, di si bio na prirodi i društvu? Pa možda na krovovima kuća. Nekako je Kako su se ljudi grijali onda? A ja mislim da je bolje pitanje jesu bile prije rode ili dimnjaci. Da. Kako su bebe postale dok nije bilo dimnjaka? Meni to nije jasno. Ko nas je sve napravio? A Božić? Da, Kako smo dobijali poklone, kužiš? Gdje se Ded Božićak spuštao? Ne, to je mali Isusek nosio prije. Mali Isus narodi, dođe ti na Božić da ti poklon.